Turistička sezona je u punom jeku. Sada je vrijeme kada kontinentalci odlaze na Jadran, no neki na ljetovanje, a drugi trbuhom za kruhom. Jasno to pokazuju najnovije brojke koje su optimistične, pa je tako prema evidenciji Hrvatskog zavoda za zapošljavanje s područja Brodsko-posavske županije do kraja lipnja ove godine ukupno u sezoni u tuzemstvu zaposleno 1236 osoba. Ove godine opet je povećanje broja osoba koje su išle raditi i koji idu još uvijek raditi sezonske poslove na more. Najviše zanimanja koja tražena jesu u Republici Hrvatskoj za takve poslove su zanimanja konobara, sobarica, prodavača, kuhara, čistačica, kuhinskih radnika, radnika u održavanju i različitog pomoćnog osoblja. Takvi radnici su traženi u Splitsko-Dalmatinskoj, Dubrovačko-Neretvanskoj, Istarskoj, Primorsko-Goranskoj, Zadarskoj županiji. Dok je na razini Hrvatske nezaposlenost prvi puta nakon dvije godine pala ispod brojke od 300 tisuća, gledajući Slavonsko-Brodski područni ured, nezaposlenih je 14.740, što je za 2000 manje nego godinu ranije. Oglasa za slobodna radna mjesta još ima. Svi koji su zainteresirani, svakako sa svojim savjetnikom se trebaju o tome konzultirati, ali i sami preko naše burze rada trebaju pregledavati oglase i javljati se poslodavcima. Evo, svakodnevno neki novi natječaj dolaze, neki se zatvaraju, neki se pune. I evo, tako to biva svake godine do kraja turističke sezone, jer postoji niz razloga zašto neko radno mjesto ostane prazno, nekom neplanirano se proširi posao, neko se ozlijedi i tako. No nisu svi u pozitivnom stanju uma. Neki na najnovije brojke gledaju kao na statističke podatke koji često znaju zavarati. Drugi pokušavaju pronaći bilo kakav posao. Tražim. Nadam se da će biti nešto. Možda sad je već kasno, ali ne znam, možda i za Njemačku, tako. Tražim. Već sam bila u Njemačkoj, onda može tamo odem. Ma presmiješno. Zašto? Pa zato što je ovo zadnje vrijeme sam se baš bavila sa tim statistikama i znam da je to sad zato zbog sezonskih radnika, ali da to zapravo ne igra nikakvu ulogu. Da trebaju svi mladi, preporučam otići iz Hrvatske. A točno tako, jer ovdje ne znam baš, neće niko usrećiti preći. Sada sam zainteresirana za polo. E, tamo bi trebala sad da ići raditi. To su javni radovi. Ima nade, znači? Pa ima, da. Tražim svakde, raspitujem se, gledam i tako. I to i je ono što se može učiniti. Bili optimisti ili ne, ako je nezaposlenost u padu, to je dobra vijest. No kada se to dogodi i u jesenskom razdoblju, bit će prava senzacija.